Banovina je područje omeđeno rijekama Unom, Savom i Kupom, udaljeno od Zagreba 100 km. No, zahvaljujući među ostalim činjenici da ju je zaobišla većina suvremenih prometnica, ostala je nekom vrstom nepoznate zemlje koju nemamo posebnog razloga ani volje posjetiti. No, prirodne ljepote ovih krajeva, njihova povijesna važnost i spomenici na prvome mjestu srednjovjekovne utvrde doista zaslužuju da ih se vidi, bolje upozna. Banovina je danas najrjeđe naseljena hrvatska pokrajina, pa bi se, barem površnom promatraču, moglo učiniti da je život ovdje stao. No, ovi brežuljkasti krajevi, s obiljem vode, šuma i rudnog bogatstva, prepoznati su kao idealni za naseljavanje još od prapovijesti, a ovuda su prolazili najkraći putovi između Panonske nizine i Jadrana. Od doba provala Osmanlija, osobito od druge polovine 16. stoljeća, Banovina i njezine utvrde postaju ključne za obranu naših krajeva, pa i Zagreba, što još jednom dokazuje da oni 100 km ponekad nije osobita prepreka ni udaljenost. Na Petrovoj gori, granici Banovine i Korduna, na posjedu Zlat, osnovao je otac Gardoš početkom 14. stoljeća Pavlinski samostan. Bio je to dio programa širenja novoosnovanog reda Svetog Pavla Pustinjaka izvan matične Ugarske, među ostalim i na prostore tadašnje Slavonije, a kako bi redovnici u doba nakon provale Tatara aktivno sudjelovali u oporavljanju posrnuloga gospodarstva i napuštenih obradivih površina, te sustavno njima upravljali. Osnovni postulati reda nalagali su osnivanje samostana izvan većih gradova i naselja, pa je tako sagrađen i ovaj na vrhu Petrove gore. Samostan nije osobito velik, ukupna mu je površina 500 m2, što je bilo posve dovoljno za malu redovničku zajednicu koja je ovdje živjela. Osim crkve Svetog Petra, čije je svetište povezano s kapitularnom dvoranom, gdje je bio i refektori, blagovaonica, tu je još kuhinja i dvorište, koje je po svoj prilici imalo gospodarsku ulogu. Građevinska izvedba ovoga sklopa funkcionalna je i prilagođena mogućnostima, što znači da se koristilo jednostavno obrađeno kamenje. Samo nekoliko detalja, poput prozorskih okvira, odaje želju da se strogoća cjeline ublaži ponekim ukrasnim elementom. Jednostavna, poput ostalih dijelova samostana, je i crkva, pravokutne lađe i polukružno zaključenog svetišta. No, ni u njoj, kao ni u samostanu, Pavlini nisu dugo uživali. Prvi je put uništena 1394. godine tijekom provala Osmanlija u ovo tada pogranično područje. Pavlini otad nekoliko puta bježe i vraćaju se, da bi 1545. zauvijek otišli s Petrove gore. Njihov napušteni posjed, koji se otad naziva Petrovac, preuzimaju kneževi Tržački, a potom i Tomo Nadazdi. Nakon konačnog poraza Osmanlija, u ove se opustjele krajeve potkraj 18. stoljeća naseljavaju izbjeglice iz pograničnih prostora, koji dobivaju posjede, ali i obvezu održavanja straže. Stara Pavlinska crkva početkom 19. stoljeća preuređuje se u pravoslavnu bogomolju Silaska Svetog Duha, koja je u međuvremenu također prestala funkcionirati, a cijeli je kompleks do kraja srušen. No, nakon obimnih radova, može se reći da je Petrovac jedini u cijelosti istražen kasno srednjovjekovni pavlinski samostan. Petrova gora i njezine šume bile su tijekom stoljeća poprište mnogih bitki. Među njima je najpoznatija ona između Hrvatske i Ugarske vojske, u kojoj je 1097. godine poginuo Petar Svačić, posljednji kralj iz narodne dinastije. Nakon tog tragičnog događaja, planina, dotad poznata kao Gvozd, naziva se Petrova gora. Tijekom Drugog svjetskog rata Petrova gora jedno je od važnih ustaničkih područja u Hrvatskoj, gdje se već 1941. osnivaju prvi partizanski odredi. Ovdje se vodila i bitka za spašavanje 10.000 ljudi, među kojima je bilo i mnogo civila i djece. U
U spomen na te događaje podignut je 1982. spomenik revoluciji prema projektu kipara Vojina Bakića. To je dojmljivo zdanje, devastirano u Domovinskom ratu, kad je 1991. dio srpskog stanovništva uz pomoć Jugoslavenske narodne armije okupirao Banovinu i proveo etničko čišćenje Hrvata. Stradali su tada i mnogi spomenici kao žrtve mahnite želje da se zbriše povijest. Kroz ovaj monumentalni portal nećemo, nažalost, nikamo ući, ali ovaj jedini ostatak cistercitske crkve i samostana ipak će nas uvesti u prošlost Topuskog. Naime, početkom 13. stoljeća naselje, smješteno oko srednjeg toka rijeke Gline, poznato zahvaljujući termalnim vodama još od rimskog doba, dobiva nove stanare. Na poziv ugarsko-hrvatskog kralja Andrije II. Ovamo iz francuske Opatije Clairvaux stižu cisterciti. Grade crkvu i samostan s klaustrom i gospodarskim zgradama i oko njih obrambene zidine i kule. Cisterciti u samostanu i crkvi, čije gabarite naziremo u današnjem Perivoju, žive u skladu s pravilima svojega reda, asketski život pun odricanja, učenja, kontemplacije i fizičkog rada, unapređujući svoje posjede i vodeći brigu o sirotinji, hodočasnicima i putnicima sve do 1463. kada, nakon što Bosna pada u ruke Osmanlija, zauvijek odlaze iz Topuskog. O izgledu cijeloga kompleksa možemo uglavnom samo nagađati, a u raskoš portala jedne od najstarijih gotičkih crkvi u sjevernoj Hrvatskoj moći ćemo se do kraja uvjeriti kad završi njegova obnova. Prolazeći Banovinom, jednim od, kako smo već spomenuli, najslabije naseljenih dijelova Hrvatske, sjedva 40 stanovnika po četvornome kilometru, i dalje se, uživajući u netaknutom krajoliku, gustim šumama, beskrajnim prostranstvima, starinskim pustim selima, prisjećamo slavne, ali nemilosrdne povijesti, stoljeća nesigurnosti, straha, borbe za goli život. Najteže je bilo u 15. i 16. stoljeću, dobu ratova s Osmanlijama. No, mora se reći da se prodor neprijatelja nije čekao prekriženih ruku. Na sjevernim obroncima Zrinske gore, ili kako je još zovu Hrastovičke gore, sagrađeno je 40 većih i manjih utvrda. Nekoliko ih na svojim posjedima podižu zagrebački biskupi i kaptol. Jedna od njih je Klinac, oko kojega je, da bi se lakše nadzirala okolica, izvorno bila čistina, jer odavde se pogled pruža prema Medvednici, Moslavini, Slavoniji i Petrovoj gori, i da bi se spriječilo prikradanje neprijatelja pod zidine utvrde, koja je u funkciji vjerojatno bila samo 50 godina, od sredine do kraja 16. stoljeća. Ulaza su bila dva, u prizemlju za konjanike i na katu preko pokretnog mosta za pješake. Zidovi su na svim stranama imali puškarnice, što potvrđuje da je kaštel bio prilagođen tada novim tehnikama ratovanja, odnosno vatrenom oružju. Tlocrt oblika peterokuta otkriva utjecaj renesanse, premda je zidarska izvedba prilično siromašna, jer se očito radilo na brzinu, pa ovdje nećemo vidjeti lijepo klesane blokove, nego samo čvrste zidove od površno obrađenog kamena. Ljuštura visoka oko 9 metara, sve što je sačuvano od klinca. No, prema načinu obrane u 16. stoljeću, pretpostavlja se da je na vrhu bio još jedan istaknuti drveni kat, iz kojeg se podnožje utvrde štitilo od juriša i pokušaja penjanja na zidove. Ne znamo je li taj domišljati dio obrambenog sustava uopće imao prigodu pokazati svoju djelotvornost, ili je braniteljima suočenima s nadmoćnim neprijateljem preostalo samo povući se i pobjeći i nekog zimskog dana ovdje ostaviti samo svoje stope u snijegu. Nesigurnost i strah, kao jedine konstante i vjerni pratitelji svakodnevice, trajali su u ovim krajevima dugo, a stanovnici su neprekidno bili suočeni s vojskama koje su ih napadale ili branile, kako koja. Svakako, nizom političkih odluka nastojalo se spasiti što se spasiti moglo.
Stoga zbog efikasnije obrane od Osmanlija, nekoliko starih županija ujedinjeno je u Petrinjsku ili Kupsku krajinu, koja u 16. stoljeću postaje dijelom Hrvatske krajine i dolazi pod izravnu ingerenciju Bana, pa se naziva Banalia Confinia, a otud i ime Banovina. Dio banovinskog protuosmanlijskog obrambenog sustava bio je i Čuntić, još jedna utvrda čiju je izgradnju financirala Zagrebačka biskupija. Kaštel, od kojeg je preostala samo okrugla kula, bio je smješten na grebenu iznad potoka Petrinčice. S te važne strateške točke lako se moglo vidjeti tko prolazi dolinom, ali i na obzorju pravodobno uočiti pokrete neprijateljskih četa. Tada se moglo uzbuniti okolno civilno stanovništvo da potraži spas, pripremiti oružje i obranu, pa i signalizirati opasnost okolnim utvrdama. I ponovno, prepuštamo se krajoliku i cesti koja će nas odvesti do još jedne utvrde, koja bi, kako se planira, također trebala biti istražena, obnovljena i naposljetku povezana pješačkim i biciklističkim stazama, kako bi postala pristupačna posjetiteljima. I Kaštel Pecki dala je nad potokom Ustinjom, djelomično na živoj stijeni, sagraditi Zagrebačka biskupija. Bilo je to nekoliko desetljeća prije 1563. kad Ivan Lenković, zapovjednik vojske na hrvatskoj granici, traži da se utvrda napusti i sruši, jer nije važna za obranu. No, čini se da se to nije dogodilo, jer nakon neuspjele opsade utvrde Hrastovice, Ferhat Paša sa 7000 vojnika 1576. osvaja Pecki. Kaštel je spaljen, a branitelji i civili su pobijeni ili odvedeni u ropstvo. Ostala je jedino kula površine 100 četvornih metara, oko koje je vjerojatno bio zid, jer je kaštel služio i kao refugi i zbjeg okolnom stanovništvu. Što se pak načina gradnje tiče, i ovdje se vidi da se radilo na brzinu, bez obraćanja pozornosti na pojedinosti. Ni ovdje nema klesanaca, nego samo priklesanog ili grubo prilagođenog kamenja. Na vrhu utvrde, koja je imala 3 kata, bilo je drveno obrambeno potkrovlje u koje se ulazilo preko pokretnog mosta. Premda danas slabo poznat, zapušten i neistražen, kaštel Gvozdansko jedan je od najvažnijih spomenika hrvatskog graditeljstva, političke, gospodarske i ratne povijesti. Izgradili su ga knezovi Zrinski u doba svojeg uspona, nakon što im je 1453. kralj Matija Korvin dopustio otvaranje rudnika srebra i olova. U kaštelu Gvozdansko, prvi put spomenutom 1488. Zrinski su organizirali komnicu srebrnog novca za financiranje svojih gospodarskih djelatnosti, ali i obrane posjeda u Pounju, svjesni goleme prijetnje osmanlijskih osvajača. Doista, oni su nekoliko puta pokušavali osvojiti kaštel. Napokon, 10.000 vojnika Ferhat Paše, nekoliko mjeseci opsjeda Gvozdansko, pa desetkovani branitelji ostaju bez streljiva, hrane i ogrijeva. Osman je napokon 13. siječnja 1578. ulaze u kaštel. Dočekala ih je strašna slika. Vojnici umrli od rana, hladnoće, gladi. Potresen, ali i zadivljen njihovim junaštvom, Ferhat Paša dopustio je da se pokopaju po katoličkom obredu. Na brijegu, povrh istoimena sela, smjestio se Zrin, još jedna srednjovjekovna utvrda, središte velikog posjeda koji se prostirao od rijeke Kupe do vrhova Zrinske gore. Pretpostavlja se da je stari grad Zrin u 13. stoljeću sagradila moćna feudalna obitelj Babonić. No već 1347. godine ugarsko-hrvatski kralj Ljudevit uzima im taj posjed i, da bi spriječio jačanje Šubića, u zamjenu za njihovu utvrdu Ostrovicu u zaleđu Šibenika,
daje Zrini spomenute posjede oko grada Grguru i Juriju Šubiću. No kralj je u svojemu naumu uspio samo privremeno. Nasljednici Jurija Šubića, koji se po novom posjedu nazivaju Zrinski, uzdižu se još više i tijekom 16. i 17. stoljeća imaju važnu ulogu u političkom životu Hrvatske i Srednje Europe. U stjecanju gospodarske i financijske moći pomogla im je i dozvola kralja Matije Korvina za otvaranje rudnika u Gvozdanskom. Novcem koji su tamo kovali, kupovali su imanja u drugim sigurnim krajevima, organizirali obranu od Osmanlija, opremali i financirali vojske, ali i uređivali utvrde, među ostalima i Zrin. Istraživanje i obnova koje vode stručnjaci Hrvatskog restauratorskog zavoda tek su na početku, pa možemo očekivati i nove spoznaje o ovom važnom burgu. No vratimo se Zrinskima. Otkad je Nikola IV. Zrinski sredinom 16. stoljeća u posjed dobio Međimurje i Čakovec, tamo je stalno boravio, a Zrin i ostale obližnje utvrde ostale su, kako je rekao u pismu kralju Ferdinandu, ispruženi štit Hrvatskog kraljevstva. I doista, Zrin, nakon odluke Zrinski da se presele u sigurnije krajeve, sve više postaje poneprije vojna utvrda. To je ukratko značilo da su sve građevine, osim onih kojima su se koristili vojnici, srušene, a kamen iskorišten za pojačavanje zidina. Sve to nije bilo dovoljno, pa Osmanlije 1577. osvajaju Zrin i drže ga više od 100 godina. Utvrda tada više nema osobitu stratešku važnost, pa tone u zaborav, sve do 1925. godine, kada je braća Hrvatskog zmaja u spomen na 1000. obljetnicu Hrvatskog kraljevstva obnavljaju i uređuju Braničkulu, koja je još od kraja 14. stoljeća čuvala ulaz u grad. No taj važni dio obrambenog sklopa nije dugo ostao pod krovom. Kad je partizanska vojska u jesen 1943. osvajala Zrin i ovdje počinila strašne zločine nad civilnim stanovništvom, drevni kašter i Braničkula teško su oštećeni granatiranjem. Tada je bez krova ostala i crkva Svete Marije Magdalene, koja će uskoro dobiti svoj izvorni izgled. U crkvi, uz koju je bio i Franjevački samostan, pokopan je 1534. Nikola III. Zrinski. Njegova je obitelj financijski pomogla izgradnju skladne bogomolje, na kojoj lako prepoznajemo gotičke ukrasne elemente. Na putu od Zrina prema Uniji i Hrvatskoj Kostajnici nismo željeli zaobići Gornju Oraovicu, seosko naselje iznimno po drvenim kućama koje su na mnogo drugih mjesta istisnute novijom izgradnjom već postale prošlost. Ovdje kao da smo ušli u zamrznuti trenutak, zaustavljeno vrijeme koje jedva možemo smjestiti u koordinate poznatog ili već viđenog. Duž ceste u dolini između šumovitih brežuljaka nanizalo se 40 kuća okruženih gospodarskim zgradama s okućnicama koje kao da se preljevaju jedna u drugu, spojene čak i ovog zimskog dana cvijećem, brajdama, voćkama. U Donjoj Oraovici osjećamo se kao lik iz dječje priče, koji se probudi i shvati da je sam na svijetu, a ovdje doista gotovo nitko i ne živi, pa je stoga važno zabilježiti tradicijsku arhitekturu koju možda u nekom sljedećem posjetu nećemo više zateći, jer znamo, kuće bez stanara gotovo su sigurno osuđene na propast. A dotad, kao vječni optimisti, nadajući se da se to ipak neće dogoditi, pokušavamo barem izvana bolje upoznati te dragocjene primjere drvenog graditeljstva Banovine. Stambene prizemnice i katnice građene su slaganjem hrastovih ili kestenovih planjki. Prizemlje je ponekad, u slučaju kuće na neravnom terenu ili katnice, načinjeno od kamena ili oblica ožbukanih smjesom ilovače, slame i obojenih vapnom. Kuće su prema cesti okrenute zabatom ili su uz nju postavljene uzdužno. Krovovi su pokriveni crijepom i to onim malim starinskim poznatim kao biber. Ukrasa gotovo da i nema, a prepoznatljivi element su otvoreni trijemovi uz duže pročelje,
dok su stubišta obično zatvorena daskama, jer ne zaboravimo, zime su ovdje duge i hladne. Ovdje su, ako je suditi prema veličini mnogih kuća, živjele velike obitelji koje su se bavile poljoprivredom i ratarstvom, pa su zato ovdje i gospodarske zgrade, štagljevi za sjeno, ambari, spremišta za kukuruz i žitarice, svinjci, kokošinjci. Uz kuću je obično povrtnjak i voćnjak, najčešće sa stablima jabuka i šljiva, ponegdje i brajda s vinovom lozom. Ukratko, sve potrebno bilo je na dohvat ruke. U tom malom nabrajanju ne smije se zaboraviti ni drvo iz okolnih šuma, koje su domaći anonimni graditelji bez nacrta uz pomoć jednostavnog alata znali preoblikovati u lijepe i udobne domove, kuće za sadašnjost i, kako su vjerovali, za budućnost. Da bi se obranila sela i njihov okoliš, polja, livade, šume, da bi se spasili stanovnici, utvrde se, kako smo vidjeli, obično grade na nepristupačnim povišenim položajima, no ponekad strateški razlozi nalažu i drukčija rješenja. Jedno od njih razlog je što smo došli do Une, jedne od najljepših i najčišćih rijeka u Europi, koja je na ovom dijelu svojih 200 km dugog toka dio granice između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I evo, pred nama je stari grad Kostajnica, jedinstven ne samo zato što je smješten na riječnom otoku, nego i zato što je prvi potpuno obnovljen spomenik na Banovini. Toponim Kostajnica prvi se put spominje 1240. kad je ovdje bilo sjedište knezova Kostajničkih, a na suprotnoj obali rijeke naselje. Tijekom sljedećih stoljeća Kostajnica mijenja gospodare i napokon 1258. dolazi u ruke knezova Zrinskih, koji ovom utvrdom nastoje ojačati granice svojih posjeda upravo na toj istočnoj strani, osobito ugroženoj od Osmanlija. O dramatičnosti vremena kada se trebalo boriti, ali i donositi strateške, ponekad i neugodne odluke, govori jedan događaj koji se zbio u Kostajnici. Naime, Zrinski su ovdje pružili utočište vojskovođi Ivanu Kacijanu, kojega je kralj Ferdinand 1537. proglasio izdajnikom i osudio na smrt zbog poraza i kukavičluka u bici s Osmanlijama kod Gorjana. No kad se saznalo da Kacijan u Kostajnici s tim zaklitim neprijateljem dogovara predaju utvrde, ubili su ga vojnici Nikole Zrinskog. Ubrzo nakon toga, padom Gvozdanskog, Zrinski su obranu Kostajnice prisiljeni prepustiti kraljevoj vojsci, koja odoljava sve do 1556. kada Osmanlije, nakon izdaje Pankracija Lusthalera, bez borbe ulaze u tvrđavu i ovdje ostaju sve do 1688. Nakon oslobođenja Kostajnice, stari se kaštel sanira i modernizira, no njegove kule i bedemi zapravo više nikome nisu potrebne. Vojna moć Osmanlija je oslabjela, a nakon ukidanja vojne krajine potkraj 19. stoljeća definitivno prestaje biti granična utvrda i vojarna. U proteklih 100 godina nekoliko se puta promišljalo o obnovi i mogućoj funkciji staroga grada, no tek su radovi Hrvatskog restauratorskog zavoda završeni 2011. ostvarili pretpostavke da doista i dobije nove sadržaje i uklopi se u život Hrvatske Kostajnice. Ovdje završava i naš obilazak utvrda na Banovini, koji nas je preko Petrove i Zrinske gore doveo do Une, slikovito kraja ove ili početka neke nove priče.